desnu ruku vanti, stavi desnu ruku vanti, stavi desnu ruku naprijed i protresi sedmi sav. Učini hoki poki i dodirni ti svoj nos, u tome je i cijeli štos. Stavi lijevu ruku vanti, stavi lijevu ruku vanti, stavi lijevu ruku naprijed i protresi sedmi sav. Učini hoki poki i dodirni ti svoj nos, u tome je i cijeli štos. Oh,